Pita Pero Kuma, znali li kako će prepoznati spol ribice u akvariju? Ova jedva čeka da čuje tu mudrost. Lijepo, ubaciš hranu za ribice u akvariji. I ako je pojela, onda je ženskog spola. A ako je pojeo, onda je muškog spola. E, jesi me, misli Kum, čekaj, čekaj, sad ja tebe. Dobro, Pero, a reci ti meni kako ćeš znati je li ti punica primila mirovinu ili nije? Pero se sam napeo da čuje što mu to Kum priprema. Lijepo. Ako je kupila boce, znači da još nije stigla mirovina, pa mora skupljati prazne boce da bi dobila koju kunu za njih. Ako je boce i to one pune, kupila, e znači da su je kune kapnule, pa se može počastiti nekom jeftinom kapicom. Kupila, skupljala kratkosilazni. Kupila, nabavila u trgovini dugouzlazni. A, nemoj tako kume, to mojoj punici ne treba. Dok je mene i moga vinograda, njoj nije potreba bose niti kupiti, niti kupiti.